Zagrebački velesajam otvorio je svoja vrata i ugostio najbolje od autoindustrije u ovom trenutku. Naći će se za svakog ponešto od najluksuznijih do onih automobila koje svakodnevno viđamo na prometnicama. Već tradicionalno prvi dan rezerviran je za novinare i poslovne partnere. I naša ekipa provjerila je što sve očekuje posjetitelje na ovogodišnjem sajmu. Zagrebački velesajam ugostio je kremu autoindustrije. Najbogatija postava ikad do sada. Na 70.000 četvornih metara predstavlja se 463 izlagača iz 34 zemlje, 14 paviljona je u pitanju, 85 brendova koji se predstavljaju i od njih 133 premijerna prikazivanja. Domaća publika ipak neće vidjeti najbrži električni automobil na svijetu hrvatske proizvodnje. Umjesto Zagreba u njegovim performansama uživat će posjetitelji u SAD-u. Razumijemo da je samo jedan C2 bio spreman za salon, razumijemo da je Amerika veliko tržište, želimo mu svu sreću. Jednako kao i publika, izlagači se slažu kako Hrvatskoj treba jedan ovakav sajam. Dobar je to vjetar u leđa prodaji. I onaj zdravi dio tržišta raste, iako ne toliko kao ukupno tržište. Ali u svakom slučaju idemo u pozitivnom smjeru. Raste i prodaja rabljenih. U prva 3 mjeseca registrirano je nešto više od 7.000 automobila. Možemo spomenuti 15% možda kod prodaje rabljenih vozila. I oni koji uživaju na 2 kotača u idućih nekoliko dana doći će na svoje. Ovdje je na jednom mjestu najbolje što se nudi u moto svijetu. Proda ide sve bolje i bolje, kako se budi tržište, tako u zadnjih par godina stvarno ono jako je živnulo. Živnuo je i automobilski turizam. Još uvijek je u povojima, no sve je više onih koji u automobilima uživaju u ljepotama lijepe naše. Ljudi, pogotovo stranci, još uvijek nemaju viziju kako mi stvarno imamo najljepše i najsigurnije ceste, kako smo fenomenalno povezani sa jednog kraja na drugi kraj, a uz te ljepote, gastronomiju i ajmo reći pristupačne ljude pokušavamo objediniti i ispromovirati Hrvatsku u najljepšem mogućem svjetlu. U svemu izloženom publika može uživati do nedjelje kada sajam zatvara svoja vrata. Odlazimo sada do Zagrebačkog velesajma gdje nas čeka Vanja Margetić. Vanja, zagrebačka publika je jedna od 17 u svijetu koja ima priliku uživati u najboljem od autoindustrije. Što sve očekuje posjetitelje? Uistinu je ovo privilegija biti 17. publika u svijetu, odnosno samo 17 sajmova. Očekuje ih svašta. Vidjeli smo u prilogu, dakle, od onih automobila koje svakodnevno viđamo do nekih čija cijena prelazi i 2 milijuna kuna. Sajam je otvorio i neka nova poglavlja, odnosno neka nova vrata za kontakte, za prodaju. U prva 4 mjeseca imamo blagi porast prodaja automobila u Hrvatskoj. Svi se nadaju da će i sajam još pridonijeti boljoj prodaji, no i izvan paviljona ima puno onog zabavnog programa, tako da će biti radionica, bit će radionice za djecu, bit će tu drift taksija, bit će isprobavanja trkačih automobila između čunjeva. Što se pak vikenda tiče, ljubitelji oldtimera također će doći na svoje i oni će ovdje doći izlagati svoje eksponate. Bit će i edukativnih radionica. Što se tiče sigurnosti, dodajmo i to da sajam otvara svoja vrata ujutro u 9, zatvara u 21 sat, a osim petka i subote kada zatvara u 22 sata. Dakle, čuli smo 133 hrvatske premijere, ima tu i vice europskih premijera. Dovoljna je pozivnica za sve vas ljubitelje automobila da do nedjelje dođete i uživate u najboljem od autoindustrije. Hoćemo, hvala ti. Bio je ovo Vanja Margetić.